video koji ću vam pokazati je najvažniji slučaj povijesti naše povijesti. Šefe, nam neko iz videa poznat, imamo dosije o nekome. Nemamo pojma ko su, nemamo nikakve ideje. Jedino što znamo da je autor videa mentor. Strangers in a dark room laughing jokes they didn't quite hear. Frosted window panes and cheap champagne, a face appears. And anything could happen in these cathedrals we roam. Mi smo Morijaci, mi smo brana svega dobrog u životu. Moramo se čuvati takvi ko što je, ko što su ti likovi iz videa, men, tvoje babo, jebe ti mate, u pičku. Riki, košar, košarski odred. Riki partner da me zove imenom, neko djebe ovdje. Pusti ga naprijed, ajde. Reci mi, neki likovi su tu snimali video jedan, prije nekih tijan dana. Kaj znaš što je? Ništa da ne znam. Ti ovo možda osviješ pamćenje. Makno to smeće, jem ja svoje cigare. Njega mi je žao jer su mi jebali ženu. Pravi se zove Debilić. Sve sam vam rekao i nisam vam ništa rekao. Naravno. Gulić, moramo naći Debilića. Ko su ovi likovi? Na fejsu su slike, daj mi mobil, to mogu ti pokazati. Vorrei morire sulle labbra rosse che hai. Vorrei sentire i tuoi sogni. Čovjek je stvarno bio u Italiji. Njegova cura me neodoljivo podsjeća na ženu inspektora Glodića. Joj ne, još jedan lik jebe Glodićevu ženu, pa daj, ajde. Ima smisla, još i pizzu naruči. Debilić, slobodan si. Gubi se. Ajmo, crte. Jedan ova za mentora, pičkić.